Dragi gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u 7. brzinu. Večera smo se malo uzdigli, pa emisiju počinjemo s ovim Airbusom A320, koji na relaciji Zagreb-Beč potroši koliko i svi zagrebački automobili tijekom jednoga dana. Nažalost, sad smo ponovno na zemlji, s ovom kravom koja tijekom dana u atmosferu ispusti plinova koliko i 30 automobila. Sigurno se pitate kakve to veze ima s večerašnjom emisijom. Hrvatski autoklub već tradicionalno provodi kampanju Učinimo aute zelenima, čija je svrha smanjenje emisije štetnih plinova. Saznali smo sve o spomenutoj kampanji. Prije toga pogledajte test novog Citroena C4 i BMW-a X3, a za sam kraj donosimo vam intervju s Nikom Pulićem. U današnjoj emisiji odlučili smo vam predstaviti novu generaciju Citroena C4, koji u prodaju kreće početkom iduće godine. Novi model francuskog proizvođača predstavlja velik odmak od dosadašnjeg, koji je na tržištu od 2004. Privlačne moderne linije, najnovija tehnologija, bogata oprema i bolji komfor zasigurno će privući mnogo kupaca i ljubitelja. Nova generacija automobila nekoliko je centimetara viša od prethodnog modela. Atraktivno dizajnirana karoserija s položenim vjetrobranskim staklom odlikuje se i dobrom aerodinamikom, što potvrđuje podatak da novi C4 ima najniži koeficijent otpora zraka u klasi, a u razvoju automobila korištena je najnovija tehnologija laserskog zavarivanja. Inženjeri francuskog proizvođača potrudili su se i oko ekologije, pa ovaj C4 ima 15% više ugrađenih ekoloških materijala u odnosu na prethodnika, što je rezultiralo manjom težinom, iako je automobil opremljen bogatom opremom i sigurnosnom tehnologijom. Veće dimenzije u odnosu na prethodni model osigurale su i veću prostranost te udobnost u kabini, a C4 može se pohvaliti i s jednim od najvećih prtljažnika u klasi, koji zaprima čak 408 litara. Veliki napredak primjetan je i u unutrašnjosti, koja zrači kvalitetom i udobnošću. Instrumentna ploča s nekoliko vrsta osvjetljenja kombinira digitalne i analogne uređaje. Na vrhu središnje konzole iznad otvora za ventilaciju smješten je veliki zaslon navigacije, a cijeli sustav pomoću Bluetooth tehnologije moguće je povezati s MP3 čitačima i mobilnim uređajima. Citroen je odustao od neobičnog koncepta upravljača s fiksnim središnjim dijelom, koji je predstavljen na prethodniku, pa je na ovom modelu standardni upravljač obložen kvalitetnim materijalima i nakrcan različitim kontrolama audio sustava, telefona i tempomata. Kontrole automobila smještene su na dohvat ruke, a vozački je položaj s novom instrumentnom pločom, upravljačem, novim sjedalima s podesivom lumbalnom potporom i funkcijom masaže dobio mnogo pohvala. Uz odličnu završnu obradu, unutrašnjost novog Citroena sadrži mnogo korisnih pretinaca, poput onog za odlaganje rukavica, pretinaca u vratima, ladica ispod sjedala, a na središnjoj konzoli nalazi se hlađeni pretinac. Veliki napredak ostvaren je i u području sigurnosti, što potvrđuje maksimalnih 5 zvjezdica na nedavno održanom Euro NCAP testiranju. Automobil će u osnovnoj inačici dolaziti sa 6 zračnih jastuka, a na popisu doplata bit će čitav niz inovativnih sigurnosnih sustava. Za sigurniju vožnju uz standardnu kontrolu stabilnosti brinu se sustavi za pomoć pri naglom kočenju, sustav koji upozorava vozača o prelasku crte, kao i sustav za mjerenje dimenzija parkirnog mjesta. Jedan od zanimljivijih noviteta je uređaj za nadzor mrtvog kuta, koji pomoću 4 senzora upozorava vozača kada je neko vozilo u mrtvom kutu. Sustav prepoznaje opasnost i upozorava vozača pomoću dioda u kutu retrovizora. Novost je e-touch, koji pomoću integrirane SIM kartice automatski besplatno upućuje hitne pozive uz 24-satnu dostupnost, što je korisno u slučaju kvara ili prometne nesreće. Na bogatom popisu opreme nalaze se maglenke s funkcijom zakretnog osvjetljenja, koje poboljšavaju vidljivost u zavojima i u raskrižjima. Dodatni snop svjetlosti uključuje se pomicanjem pokazivača smjera ili većim okretom upravljača. Nova generacija automobila koristit će motore dosadašnjeg modela. Ponuda benzinaca tako počinje s 1,4 litranim agregatom od 90 konja,
dok je najsnažniji benzinac 1,6 THP sa 150 konja. Ponuda dizelskih motora dolazi s 1,6 HDI agregatom snage 90 konja, a novost je i hibridni e-HDI. Riječ je o hibridnom sustavu koji kombinira 1,6 litreni HDI motor i elektromotor snage 30 kW. Još nisu poznate cijene na hrvatskom tržištu, no početni model s osnovnim benzinskim motorom trebao bi stajati oko 16.000 eura. Bavarski proizvođač BMW nedavno je na pariškom autosalonu predstavio novu generaciju svog popularnog crossovera X3. Prva generacija izvedbe sportskog gradskog terenca serije 3 poznata kao E83 predstavljena je 2003. godine na salonu automobila u Detroitu kao drugi BMW-ov crossover. Nakon 600.000 prodanih vozila, proizvodnja aktualnog modela je zaključena da bi početkom kolovoza krenule pripreme za proizvodnju nove generacije. Iz BMW-a se nadaju da će novi model popraviti prodajne rezultate na američkom tržištu, dok su standardno velika očekivanja na njemačkom i britanskom, gdje je prva generacija X3 bilježila najbolje prodajne rezultate. BMW je za drugu generaciju X3 pripremio novu platformu, poboljšan ovjes i osvježenu paletu motora, dok se dizajnerski odjel poigrao s detaljima manjeg modela X1 i većeg brata X5. Novi X3 sada je puno sličniji većem bratu, kako izgledom, tako i dimenzijama. Novi dizajn donosi agresivniji prednji kraj, veće otvore za zrak i masivniji odbojnik, dok je poklopac motora izveden po uzoru na modele X1 i seriju 5 s agresivnim V dizajnom. Stražnim krajem dominiraju horizontalne linije i tu su vidljive značajnije promjene, poput novih svjetala u LED tehnologiji, odbojnika i prtljažnika. Krovni nosači integrirani su u liniji krova. Veći međuosovinski razmak osigurao je više prostora u kabini, dok prtljažnik sada prima 500 litara ili čak 1600 ako se obori stražnja klupa koju je moguće preklopiti u omjeru 40:20:40. Nova generacija automobila zadržala je vrhunski ugođaj u kabini, koji je sada i poboljšan novo dizajniranom središnjom konzolom u blagom usmjeravanju prema vozaču. Središnja konzola povezana je s obnovljenom instrumentnom pločom, a umjesto podesivog zaslona navigacije, nova generacija X3 donosi 8,8-inčni zaslon, koji je smješten odmah iznad otvora ventilacije. Porasla je i ponuda prostora gdje putnici na stražnjoj klupi sada imaju osjetno više mjesta, dok se dodatni prtljažni prostor može dobiti preklapanjem svakog od 3 stražnja sjedala. BMW X3 donosi čitav niz novih tehnoloških rješenja, među kojima je i novi ovjes i mnoštvo sigurnosnih sustava. Automobil u serijskoj opremi dolazi s prednjim zračnim jastucima za tijelo i zdjelicu, bočnim zavjesama te automatskim sigurnosnim pojasom. Vozačima je na raspolaganju heads-up display, sustav koji na vjetrobransko staklo projicira najvažnije informacije o vožnji te vrhunska adaptivna svjetla. Kao što se i očekuje od vrhunskih proizvoda, novi X3 dolazi s iznimno dugim popisom dodatne opreme. Kupci tako mogu doplatiti za automatski dvozonski klima uređaj, audio i navigacijski sustav Professional, automatsko zatvaranje prtljažnika. Spomenimo i adaptivna svjetla, tempomat s funkcijom kočenja te stražnju kameru koja olakšava parkiranje. Servotronik funkcija utječe na rad upravljača te ovisno o brzini smanjuje kut za kretanja upravljača. Automobil u seriji dolazi s poboljšanim X-Drive sustavom pogona na sva 4 kotača koji utječe na ponašanje vozila te ovisno o uvjetima prebacuje okretni moment s pojedinih kotača.
Novost je i Auto Start Stop sustav koji sada funkcionira u sprezi s automatskim mjenjačem. Uređaj automatski isključuje motor dok je automobil u stanju mirovanja. Kupce ovog automobila zasigurno će oduševiti i opcijski sustav Dynamic Damper Control, koji utječe na ponašanje automobila. Sastoji se od 3 moda, Normal, Sport i Sport Plus, koji se mogu izabrati tipkom na središnjoj konzoli. Odabirom željenog načina rada sustav utječe na podešavanje ovjesa, odziv motora, upravljač i automatski mjenjač. Nova generacija BMW X3 na tržište dolazi s 2 nova motora. 4-cilindrični dizel agregat xDrive 20D razvija 184 konja. Okretni moment iznosi 340 Nm, što je dovoljno za ubrzanje do stotke za manje od 9 sekundi, dok je prosječna potrošnja snižena na svega 5,6 litara na 100 km. I još zanimljiviji je benzinac xDrive 35i s Twin Power turbo tehnologijom i Valvetronic sustavom upravljanja ventila. BMW je iz 3 litre obujma izvukao 306 konja uz najveći okretni moment od 400 Nm. Ovako pogonjen X3 do 100 km/h stiže za svega 5,7 sekundi. Očekuje se da će cijena ovog modela sa spomenutim dvolitrenim dizelašem iznositi 48.000 eura, dok će kupci za vrhunski benzinac morati izdvojiti 63.000 eura.